Jakov, ima jednu stvar koju volim raditi s našim gostima, pogotovo sad kako smo u novom studiju. Internet zna biti okrutno mjesto i uvijek se nađe nekakvih komentara koji možda nisu u kategoriji najljepših stvari koje ćete čuti u svojoj karijeri. Pa smo mi odlučili dati našim gostima, glazbenicima, priliku da odgovore hejterima. Tebi ću sad dati, evo, ovo je za tebe. To su neki komentari koje smo našli na vaše spotove na YouTube-u i tako dalje ispod, pa evo, tvoja je kamera, ova ovdje. Čitaš u nju. Možemo. Znači, Ante Buljan za pjesmu Na cesti. Blida kopija Satana Panonskog Oči u magli. Pa Satana ne baš da slušamo, ali poštujemo taj njegov opus. Bili smo čak i na grobu jednom kad smo svirali u Vinkovcima. Sad, ne znam, meni glazbeno nema neku poveznicu. Znam ovu njegovu pjesmu, znam, ali eto. Možda je on slušao njega pa je mislio kao da ste vi, pa je malo pomiješao to. Ne znam, često su nas prije ljudi uspoređivali s majkama, ali tako, a sad... Mislim, iz istog su grada nešto, pa možda je povezao preko Hali Galida ili nešto. Da. Ante Adrijević, Mladar za pjesmu Plamen što kriješ. Spot je odličan, samo da niste izrezali 4 dice iz osnovne škole Ivana Lovrića kojima ste lagali da će biti na televiziji. Da, pa to, mislim, to znam. A uglavnom nije do nas, već je do režisera, mislim, mi smo pustili na volju. Znači, bila je jedna ideja koja je trebala dosta širi spektar ljudi je treba biti u tom spotu. I onda kad je počelo snimanje, ovaj glavni protagonist, zapravo jedini, Nikica, koji je stari bubnjar u Sinju, svirao prije u rock bendovima i u ovoj gradskoj glazbi, za Alku, Koračnici, to. On se njemu svidio, valjda karakterno i to, onda je odlučio na kraju da će samo on biti na spotu, a zapravo čitav jedan dan je još potrošio prije toga na snimanje tih kadrova sa ostalima. I znači nitko nije od ostalih upao, ne samo tih 4. Nevine žrtve editinga. To je to, znači za neke spotove se snimi nekad materijala da se može napraviti kraći film, ali onda se mora se nešto maknuti. Draga djeco, nisu vas namjerno izbacili, evo čisto da to riješimo. Ovaj idući je jako zanimljiv. Diego Armando, ne zna ili Maradona, za pjesmu Meni se skače. Debilana žešća, a pjevač je najslabija karika, da li je dečko poseban, kako mi se čini, poseban kao vjerojatno. Pod navodnicima. Da, zaostao u razvoju. Kao da je za govorne vježbe u Suvagu, ne znam šta je tu. A to je ovdje u Zagrebu. Meni se skače, baš mi se kače. Uglavnom ŠČ nešto, inače pjesma ništa posebno osim pjevača koji je trebao pohađati specijalnu školu. Nešto se Diego Maradona zamjerio, a možda je ovo pravi Diego Maradona? Ne znam, možda sad taman sam mislio Nije mu sjelo. Možda je već tada zna šta će se dogoditi, pa onda našao neki hrvatski bend. Unaprijed se pripremio. Ne, uglavnom, mislim, ne znam zašto nekoga ismijava radi njegovog dijalekta, to mi nije... Pa ne... Ali eto, ako ljudi vole, nama to ne smeta, nek se piše. Prije smo dosta pratili te komentare, to, ali... Da, to sam te htio pitati, koliko vam je to bilo kao... Pa ja mislim što je bend iskusniji da manje to prati. Jer zapravo najiskreniji morate biti prema samom sebi i znati da je to kvalitetno što se radi. Uvijek se naći neko ko to voli ili ne voli. A iskupi se neka ta staloženost i samopouzdanja malo kao da I zapravo ne valja se raspravljati uopće sa... Kao da te neko skine na svoj nivo pa da te onda pobjedi. Riječi bole, tako da nemojte hejtati po internetu.